46. dani satire Fadila Hadžića u kazalištu Kerempuh. Predstava Škrtac satiričkog kazališta Kerempuh. Kad je stao svijet, Hanjka Ivana Plemenitog Zajca Rijeka i Istarskog narodnog kazališta Pula. Realisti, Teatra Exit. Sretna nebila, kazališta Play Drama iz Splita. Kukci, zaustavljena priča, HNK Split. Predstava 64, kazališta Atelje 212 iz Beograda. Kus Petlić, Narodnog pozorišta Subotica. Ti si prvi hrabar, Kunstteatra i umjetničke organizacije Punktum iz Zagreba. Protekcija, Narodnog pozorišta Sarajevo. Revizor, HNK u Zagrebu. Darijan, Hrvatski kralj samopomoći satiričkog kazališta Kerempuh. 21. lipnja, zatvaranje uz koncert Rade Šerbeđije. Vidimo se na Danima satire.